puno je pitanja, malo odgovora u SDP-u. Rijetki su oni koji govore, pa smo evo i čuli ove izjave iz jučerašnjeg dijela našeg programa, no međutim rijetkima koji govore je i koprivnički gradonačelnik, član glavnog odbora, saborski zastupnik Mišel Jakšić. Dobar dan, dobrodošli gospodine Jakšić. Hvala na dobrodošlici i dobar dan vama i svima koji nas gledaju. Puno sam SDP-ovaca kontaktirao, što u vodstvu stranke aktualnom, što onih bivših, što ljudi iz kluba. Međutim, svi nekako danas izbjegavaju razgovarati za medije. Kažu, idemo vidjeti što će se dogoditi. Vi ste i prije nego smo i objavili dio ovog otvorenog pisma koje ste poslali u vaš klub, odnosno pismo koje ste poslali u klub, se dogovorili da ćete govoriti. Kako to? Pa dobro, prvo, pismo nije otvoreno. Pismo je poslano na članice i članove kluba i ono što vam moram ekskluzivno reći da je zanimljivo da smo imali na nekoj mail platformi za cijeli klub svakakve rasprave jučer cijeli dan. Pisalo se stvari koje nemaju veze s apsolutno ničim, a kamoli sa nekakvim promjenama suštinskim, da li u klubu, da li u SDP-u, da li u Hrvatskoj socijaldemokraciji. Dakle, na samo moje pismo apsolutno nitko nije odgovorio ništa, osim što sam dobio 5-6-7 poruka podrške, da, tako je, to je trebalo reći ovima ili onima, nebitno sa kojima, ali zato si je netko dao truda da pismo proslijedi medijima. Mogu reći da jako zanimljiva poruka, pouka, ali eto, čovjek uči dok je živ. Sam nastanak pisma nije nikakav napad niti na Peđu Grbina, niti na bilo koga osobno, nego jednostavno skretanje pažnje da smo svi zajedno krenuli putem svađa i da jednostavno je to nešto što duboko šteti ne samo odnosima u klubu, jer je njima već previše naštetilo, nego šteti tome što želimo da danas sutra SDP i dalje predstavlja u hrvatskom političkom životu. Možda sam ja bedast, možda sam nepopravljiv optimist, ali ja i dalje mislim da za SDP ima jako puno i mjesta, i prostora, i potrebe. Dobro, vi u tom pismu kažete da niste bili svojedobno ni na strani Bernardića, a onda potom ni na strani Peđe Grbina. Danas da nećete sudjelovati ne iz zdravstvenih razloga, nego jer imate druge prioritete. Znači li to da vi perete ruke od svega? Ne. Pa dakle, to tako biva kad netko nešto komunicira u grupama koje bi trebale biti zatvorene ili bi trebale biti naše interne, pa onda to netko radi fabrikacije nekakvih svojih istina iz mog pisma pusti prema medijima. Dakle, moje pismo je bila reakcija na raspravu gdje je ispalo da ukoliko nisi bolestan, nemaš pravo prisustvovati sjednici kluba zastupnika SDP-a putem Zooma. To je nešto što je do sad više manje najčešće tako i funkcioniralo. To je nešto što se koristilo cijelu prošlu godinu. Imali smo krajem prošle godine jedan ili dva pokušaja sazivanja kluba gdje sam ja osobno i došao, ali neke druge kolegice i kolege kojima je sada kao jako bitno da svi budemo fizički tamo nisu došli, pa nismo imali niti kvorum. I jednostavno je to bila reakcija s obzirom da su pali neki komentari da svatko od nas treba znati prioritete, pa onda po tome poslagivati svoj život, jer eto, Zoom nije nešto što je sad nama više u SDP-u prihvatilo. Ja osobno mislim da s obzirom na povjerenje koje SDP dobiva i u Koprivnici i koje sam dobio i ja kao kandidat za gradonačelnika, da postoje neke stvari koje ipak u nekoj fazi mogu biti prioritetnije, pogotovo kad imamo mogućnost digitalne komunikacije koju danas, hvala Bogu, imamo. Samo to. Dobro, drugi kažu kako ovakva stvar ozbiljna kao što je odlučivanje o tome hoće li ili neće vaši bivši kolege stranački ostati kolege u klubu, zahtjeva pogled licem u lice, oči u oči. A ja se u jednom dijelu vašeg pitanja mogu s vama složiti, no činjenica je da je klub sazvan u subotu, ako se ne varam. Gradsko vijeće grada Koprivnice smo sazvali prije nekih 2 tjedna i jednostavno ja nemam situaciju u kojom danas mogu zadovoljiti i jedno i drugo, a ponavljam, s obzirom da postoji mogućnost komunikacije putem digitalnih platformi koju smo koristili već u jako puno navrata, ne vidim u čemu je drama da odradim gradsko vijeće, da se uključim putem Zooma na sjednicu kluba. Naravno, ukoliko većina koja god bila na tom klubu veli da je to neprihvatljivo, onda neću moći sudjelovati. Dobro, ali spremni se sudjelovati dakle putem Zooma onda na toj sjednici ipak, jer... Spreman sam sudjelovati i putem Zooma, spreman sam i sutra ujutro sudjelovati fizički i sutra popodne fizički. Dakle, ponavljam, netko je prepravio
teze iz mog pisma prema nekim svojim željama, čitao je ono što je mislio da želi čitati ili ono što misli da treba neko drugi čitati i nešto iz interne grupe kluba SDP-a pustio van. To da, isto tako dovoljno. Da stojite iza onoga uopćeno govoreći kad kažete prioritet mi je gradsko vijeće u koje su ljudi glasali većinom za SDP-ovce, a ne ove dvorske igre. Pa to je apsolutno da. I iza toga apsolutno stojim. I kad bi svi u klubu i svi članovi predsjedništva tako razmišljali, mislim da ne bismo danas imali ove rasprave koje imamo. Da toliko vremena i energije, koliko se troši unazad godinu dana na unutar stranačke svađe, smo potrošili na to koje ćemo politike zastupati, kako ćemo se postaviti prema HDZ-u i našim političkim suparnicima po kojem dijelu Hrvatske, koji su to programi s kojima želimo ići pred građane, svega ovoga danas vjerovatno ne bi bilo i ne bi stalno bila priča da je SDP stranka slučaj, a nije ni približno slučaj. Mi nažalost tako ne funkcioniramo, nego već godinu dana imamo prepirke tko će u predsjedništvu sjediti bliže predsjedniku, tko će u klubu voditi koji odbor, pa ako nam se to baš ne sviđa, onda idemo skupljati neke svoje istomišljenike, pa rušiti prijedloge i odluke predsjednika i predsjedništva. Jednostavno smo ušli u jedan zatvoreni krug koji danas vidimo po enti put je jako loš. Dobro, budete li sudjelovali na toj sjednici kluba putem Zooma, za što ćete vi glasati? Za ostanak ovih četvero ili izbacivanje? Pa dakle, teško mi je sad vam dati taj odgovor do kraja, jer čekam neke rasprave koje me jako zanimaju u kom smjeru će ići, no mišljenja sam da ovo sad više nije situacija koju klub može sam među sobom raščistiti. Isto tako, očito da sve ono što je do sada iskomunicirano od strane predsjedništva je loše prošlo kod većine po onom pismu koje je poslano drugom pismu prema medijima van ljudi koji čine klub. Jednostavno mislim da polako ali sigurno idemo prema tome da će neke dalje političke odluke morati donijeti i predsjedništvo, ali nakon toga je glavni odbor kao najveće tijelo, najjače tijelo političke stranke koje vodi stranku između izbora kad nema konvenciju. Mislim znači, da ovo to više da razmišljate u smjeru u kojem je dana naredba, odnosno odluka donesena predsjedništva da se ukoliko ne bude onako kako oni traže, dakle da se izbaci ovih četvero, razgovara o izbacivanju čak 14 još zastupnika iz kluba. Ja sam već nekoliko puta komunicirao da nisam intimno sretan sa izbacivanjima nikoga, a kamoli 14 saborskih zastupnika. Želim i dalje vjerovati da će na kraju prevladati razum i razgovor, ali ja u klubu nemam ovlasti zastupati politike stranke na način kao da sam član predsjedništva, potpredsjednik ili predsjednik. Postoje ljudi koji su za to dobili legitimitet. I ako ulazimo u zonu sumraka, da ispada da klub je apsolutno protiv svega onoga što predlaže predsjedništvo i predsjednik, tada imamo doista jednu političku pat poziciju. Mi smo članice i članovi SDP-a, konačnici smo na tim listama bili da smo dobili podršku naših članova. Konačnici naši članovi su nam nosili letke, lijepili plakate, podržavali nas u našim kampanjama i ako mi ne možemo naći zajedno jedno racionalno i razumno rješenje, nema nam druge nego da neke odluke donese glavni odbor. Dobro, dakle u tom slučaju bi onda predsjedništvo odlučivalo koje je odmah iza kluba što s onima koji su glasali protiv odluke predsjedništva i onda bi to išlo na glavni odbor, vi ste član glavnog odbora. Što ako tamo takva odluka predsjedništva ne bi bila potvrđena? Ja mislim da je predsjedništvo u ovoj situaciji u kojoj smo se mi sad našli samo nažalost protočni bojler. Ukoliko dođe do toga da klub opet danas ode nekim apsolutno svojim putem, mislim da je jedina instanca koja može presjeći ovu situaciju glavni odbor stranke. Predsjedništvo si je dalo podosta truda u raspravama prema pojedincima iz kluba. Isto tako predsjedništvo imalo je neke svoje disonantne tonove, jer moram reći da mi je bilo malo smiješno gledati kad se odluke na predsjedništvu donose jednoglasno, a onda neke kolegice i kolege iz predsjedništva izađu van pred javnost pa vele mi nismo znali ko će biti izbrisan ili neće biti primljen ili će biti ovako ili će biti onako. Tako da mislim da je tu nažalost došlo do pojavljivanja neke nove probuđene savjesti kad smo shvatili da možda i mi trpimo neku političku štetu osobno, ali čim si u politici moraš biti spreman da svaki dan i trpiš određenu političku štetu. No, jasno je, pekmes, glavni odbor je najviše tijelo, ukoliko se pokaže da predsjednik predsjedništva tamo nemaju većinu, idemo na nove unutarstranačke izbore. Nema tu nekog srednjeg puta. Dobro, znači nova podjela karata onda
u tom smislu. Vidite li onda da bi i ovi koji su u klubu bili protiv odluka predsjedništva bili u igri i za funkcije za vodstvo stranke, odnosno ostali u SDP-u? Biste li se mogli onda opet u toj novoj nekoj unutarstranačkoj borbi za pozicije još više razjediniti ili ostati zajedno? Pa prije svega, ovo je hipotetsko pitanje i ja i dalje mislim da i predsjednik Peđa Grbin i predsjedništvo, pa i mi koji smo članovi glavnog odbora, smo u nazad godinu dana dobili svi zajedno dosta visok legitimitet stranačkih članica i članova, i sad nešto lomiti preko koljena samo zato jer se neko nekome ne sviđa ili neko s nekim ne razgovara dovoljno često koliko on misli da bi trebao, mislim da nije dobar put za stranku, jer se u samoj stranci, što se tiče rejtinga, jer smo nakon svega i dalje drugi u svim istraživanjima. Što se tiče rezultata na lokalnim izborima koje smo ostvarili prije 3-4 mjeseca, pokazalo da nema za sad potrebe za nekim ogromnim lomovima. Tako da nadam se da neće doći do scenarija da idemo u nove lomove i nove podjele, jer dobro ste vi to detektirali, pitanje kako bi to stranka preživjela i što bi nam nakon toga naši birači rekli. Nažalost, u svemu ovome što se događa proteklih nekoliko mjeseci, svi mi koji komuniciramo o SDP-u pokazujemo da smo pomalo zaboravili što birači očekuju od nas i da smo svi uronili samo u to kako ćemo se razmjestiti unutar kluba, unutar predsjedništva. Osobno, ono što je vidljivo iz pisma, ali nisam uspio pročitati što je sve izašlo u medije, mislim da novi unutarstranački izbori sa ovim sistemima koje imamo danas bi bili uvod u totalnu katastrofu. Jedan član, jedan glas se pokazao kao nešto što nije donijelo demokratski iskorak kakve smo svi očekivali da će donijeti. U onoj prvoj fazi to je bio ogroman demokratski iskorak. U drugoj fazi se to pretvorilo u manipuliranje spiskovima članstva, samim time spiskovima birača, pa manipuliranje s time koliko će ko plaćati članarinu, jer naravno ako si na jednoj kuni onda možeš biti tu prema potrebi pa ti netko uplati članarinu za jednu godinu 12 kuna pa možeš glasati. I to je sad sve nešto što se slama na ovom sazivu predsjedništva i na ovom sazivu kluba. Napisao sam to u pismu. Kad klub najčešće biva posložen po osobnim preferencijama predsjednika, kogo to bio, bez puno puta i neke realne političke težine, kad predsjedništvo biva posloženo jedino i isključivo najvećim dijelom putem šalabahtera, tada dolaze ovi strukturni problemi koje sad svi zajedno moramo rješavati. Ja i dalje se nadam da će to biti razgovorom, e sad vidjet ćemo da li će prevladati razum ili bratoubilački rat. Dobro, ali što bi značio razgovor? To da ovih 18 kažu ok, izbacit ćemo ili pristajemo da ne bude ovih 4 više s nama, ili da ručno povuče predsjedništvo pa da kaže ok, neka ostanu ti ljudi tamo, neka odos funkcija ovih koji imaju u Saboru i neka slijede politiku SDP-a, onda će nam biti ok? Pa razgovor bi za početak već bio da ljudi vele da li doista je to sve samo zato jer žele spasiti nekoga da ostane u klubu. Ili je to zato jer zazivamo nove unutarstranačke izbore i rušenje Peđe Grbina i njegovog predsjedništva. Jer mislim da u svoj toj komunikaciji i s jedne i s druge strane ima u puno situacija fige u džepu, kako bi se to reklo kod nas u Podravini, da nam je cilj krajnji nešto apsolutno drugo, a mi uporno komuniciramo, ma ne, nije to, nego mi bismo samo ovo malo drugačije. Već kad bi mogli otvoreno razgovarati i kad bi se sve karte pokazale, mislim da bi već to bio jedan dobar početak, pa makar se onda nakon toga posvađaju. Mislim, ljudski se i posvađaju. Dobro, da bude hipotetska situacija, tako ste ju vi nazvali, i da na glavnom odboru nakon svega ne prođe ovo, nego dođe do situacije da budu potrebni novi izbori, jeste vi zainteresirani za čelne funkcije, pa i onu najvišu, možda svojedobno ste bili? Nisam bio ni tada, ali to je isto tako neko puštao moje misli pa ih je tumačio medijima, tako da nemojte se ljutiti, ne bi ni sada to potencirao ni na taj način komentirao. Imamo legitimno izabranog predsjednika, imamo legitimno izabrano predsjedništvo i dalje smo druga stranka u svim istraživanjima u Republici Hrvatskoj i mislim da je pred nama puno ozbiljniji posao nego unutrašnji bratoubilački ratovi. Mogu shvatiti ono što se danas prelijeva na klub, da u doba Davora Bernardića, nažalost, i ja sam imao neke izjave na koje danas nisam najponosniji, su se dogodile neke stvari koje su možda kod nekih ljudi danas proizvale gnjev, ali jednog jutra se moraš probuditi i shvatiti da je SDP naša stranka,
da i dalje ima jako puno glasača u Republici Hrvatskoj i da zbog svih tih ljudi koji vjeruju u SDP moramo malo maknuti s obzira fotelje i lovljenje nekakvog pljena, a fokusirati se više na programe, projekte i nuđenje rješenja za one ljude koji nas biraju u konačnici u Sabor, na funkcije gradonačelnika, načelnika, župana i da sad ne napravimo. Vidjet ćemo onda, gospodine Jakšić, kako ćete se probuditi vi SDP-ovci sutra ujutro nakon ovih poslijepodnevnih večerašnjih sjednica i kluba zastupnika i predsjedništva. Hvala vam što ste bili gosti na jedan studio Živo. Hvala vama.